Ja sam Milović Zoran. Moj moto u životu je: život je prekratak da bi bio spor. A najviše što volim u životu je letiti sa žirokopterom. A gdje bi volio živjeti? Trenutačno ovdje gdje živim nisam puno razmišljao negdje drugdje. Moja najdraža destinacija, pa evo, znate i sami, letenje i nebo, nije bitno di. Pa večere uglavnom izbjegavam, ali ako bi mogao večeras 3 osobe, svakako jedna među njih bi bila Isus Hrist. Najviše me nadahnjuje, kao što i sami znate, Isus. Opet Isus. Molim se da napravim link između neba i mene. Najdraži projekt u crkvi je trenutačno za mene projekt što vodi Roberta Katačić vezano za KVB, kardiovaskularne bolesti. Veoma sam oduševljen time. Moj najdraži biblijski redak je: ja sam s vama u sve dane do svršetka vijeka. Koga bi poveo na nebo, o tome ja ne odlučujem, ali svakako sve moje najbližnje. Moja poruka drugima: ustrajte do kraja i molite se Bogu.